Dobar dan, poštovani gradonačelniče, 2.10.2020. godine poslao sam vam mail ispred Hrvatske republikanske stranke da se studentima koji su u teškoj financijskoj situaciji pomogne i da se osigura po 500 maraka 60 studenata. Smatram da ako imate 50 više maraka za putnih troškova i za goriva, da bi ti 30 više maraka... Ako može, samo oprostite, molim vas da pričamo o konkretnom problemu koji imate, a ne o novcima koji se troši na... Da se referiram na to. Znači, hoće li biti u budućnosti prostora da se pomogne studentima koji su u teškoj financijskoj situaciji, ili ćemo se nastaviti ponašati kao što se do sada? Hvala lijepo na vašem pitanju. Općina je sigurno u nekim prethodnim razdobljima Centar civilne inicijative 2009. se još počeli sa izvješćima, ulagalo je se, sufinanciralo je se u školstvo. U kojoj meri vi planirate, možete raditi to iz vaše mene? Pa evo, mi smo i do sada imamo dosta širok spektar tih potpora učenicima, roditeljima, kojima je potreba, pa i jedima naravno koji nije potreba. Mi želimo da izgradimo jedan sustavno način pomaganja ljudima. U tom smislu smo osiguravamo prijevoz, evo sad ide besplatan prijevoz za roditelje i to ćemo pokušati preko županije da raspodijelimo, da ostane ovako stanje, da se i dalje prijevoz u potpunosti financira iz institucija gradova, općina i županije. Kada govorimo o studentskoj populaciji... A što se tiče studenta, pa mi studentima pomažemo već godinama, imamo raspisujem natječaj za stipendiranje, negdje 65 studenta, da mi stipendiramo svake godine, povećavamo. I mislim da ćemo u sklopu ovog prijevoza studenta naših u Mostari mogu riješiti i njihov prijevoz u narednom periodu. Ja slažem se da i mi radimo na tomu da stvorimo jednake uvjete za sve, barem minimalne uvjete da mogu ljudi otići na posao, otići u školu, otići na fakultet i tako dalje. Tako da puno u svakom slučaju to takve ideje podržava. Ok, hvala puno. Gospodine Marušić, isto pitanje u kontekstu aktivnosti koje bi vi naravno poduzeli. Odgovorit ću momku, znam da osobno, koji bi znam za pitanje, neću osjećati dio gdje je uputio dopis gospodinu Miru Kraljeviću, međutim, po uzoru na Republiku Hrvatsku koja svake godine dodjeljuje 500 stipendija Hrvatima iz Bosne i Hercegovine, mislim 100 onima koji studiraju u Hrvatsku, treba se činiti listu tih prioritetnih studenata. Međutim, primjećeno je, pošto sam u tom duboko aplicirao sam za mnoge studente u Hrvatskoj za dobijanje stipendija, tamo su eksplicitno propisani uvjeti dobijanja stipendija i ja bih te uvjete pripisao ovdje koliko se to želi davati studentu stipendije i bilo kakve pomoći. Međutim, i u Hrvatskoj promaknu neki koji su relativno dobro imovno stanje. Međutim, zna se komu je potrebna stipendija. Treba voditi računa da li je to iz obitelji branitelja, kako je uopće imovno stanje, cenzus. Međutim, tvrdim vam odgovorno da ih dobija studenta gdje oboje roditelja rade, ja sam pisao njima i tako dalje, ali bi pomogao studentima u svakom pogledu, ali bi vodio svog računa o svakom pojedinačnom slučaju ko se obrati za bilo kakvu stipendiju ili pomoć. Hvala lijepo. Zavolit ću da replika bude što manje, da se ova diskusija ne sprovede jedan otvoreni forum. Možete postaviti pitanje ukoliko imate dodatno, ako vam nije odgovoreno, da ga preformulirate, ali molim vas samo bez replika. Znate li, gospodine gradonačelniče, koliko ste stipendija dali prošle godine, 2019. studentima? To je pitanje koje se tiče jednog razdoblja prije. Sada 65, ovdje piše 24. Pričamo o budućim aktivnostima, zamolit ću vas da se toga je... Svake godine mi raspisujemo za određeni broj, a imaju godine, nisu svi završili prošle godine. Mi svake godine dodajemo studente druge godine, na prvoj godini ne dajemo, drugoj godini dajemo i raspišemo natječaj
i onda ovi jedni su završili, onda dodamo tih 20, tako da se kreće uvijek oko 60 do 65, 6, 7 studenta. Sigurno bi lijevo imate. Natječaj za 20. Pa natječaj za 20. A ostalo je 40, ako vas mogu zamoliti. Ako vas mogu zamoliti. A šta je netransparentno? Samo sekundu, molim vas ispred organizacije ću vas zamoliti. Bez nepotrebnih prepirki i argumentiranih izjava je nužno i potrebno u otvorenom diskursu vas ću zamoliti, sigurno se možete obratiti uredu za informiranje, dogovoriti neki sastanak gdje možete porazgovarati mimo ovog foruma na tu temu i vjerujem da će biti susreta da se pitanje koje ste imali riješi na direktan način. Znači svake godine raspisat ćemo natječaj za onakav broj stipendija, onoliki broj stipendija za studente koji su završili školovanje. Ukupno se daje 65. Koje ove godine je završilo 25 studenata studij, ostaje 25 slobodnih stipendija. Znači, student dobiva stipendiju od druge godine svoga studija. Znači, ako redovno upisuje treću godinu, redovno upisuje četvrtu, redovno upisuje petu godinu, on dobiva stipendiju do kraja završetka svog školovanja.